Hrvatski branitelji i stradalnici Domovinskog rata s područja Krapinsko-zagorske županije od jeseni će kroz projekt Mreže podrške imati priliku sudjelovati u edukativnim i informativnim radionicama kako bi stekli nova znanja i vještine i ojačali svoju poziciju u društvenoj zajednici. Projekt se sastoji od dva elementa, pomoć u kući i pružanje psihosocijalne pomoći. Projektni element 1, pružanje usluga psihosocijalne pomoći, sastoji se od niza radionica. Imamo informatičke radionice, motivacijske radionice, psihološke radionice, kreativno-umjetničke radionice, likovne radionice, radionicu fotografije. Drugi projektni element pomoć u kući trebao bi u mnogočemu olakšati obavljanje svakodnevnih aktivnosti. On se sastoji od pomoći u kući, poslovi pomoći pri obavljanju fizičkih poslova, kućanskih poslova, čišćenja stambenog prostora i okućnice, zatim prijevoz i pratnja na liječničke preglede i kontrole i terapije, i prijevoz korisnika na društvena događanja, kao što su obilježavanje obljetnice iz Domovinskog rata. Projekt u trajanju od 2 godine gotovo u cijelosti je financiran iz Europskog socijalnog fonda, a s prvim edukativnim radionicama započinje se već u rujnu. Svi zainteresirani branitelji mogu se javiti na broj mobitela 092 170 08 39. Iako potječe iz Sjeverne Amerike, ambrozija danas cvjeta diljem Europe. Tako je ovaj korov rasprostranjen i po Hrvatskoj, te se smatra da kao egzogeni faktor utječe na alergiju, pojavu suvremenog doba. Trenutno polinira ambrozija, znači visoko alergena biljka, i svakako bi preporučili alergičarima da nikako ne izlaze za ovako vjetrovitog dana van, jer su te visoke vrijednosti daleko veće nego li su recimo za jednog mirnog sunčanog dana. U ovom razdoblju alergičari ne mogu svoje svakodnevne aktivnosti obavljati na uobičajen način. Imate jednu stalnu iritaciju, svrbež očiju, curenje nosa, nazalni govor. Znači jedna općenita nelagoda koja za razliku od prehlade nije praćena temperaturom i uglavnom traje dok je znači prisutan alergen na koji ste vi alergični. Ukoliko se znači alergen izuzmete, ta nelagoda prestaje. A što alergični pojedinci mogu napraviti da bi se zaštitili? Ako već moraju izaći van, neka se zaštite, znači stave sunčane naočale, šild kape, ukoliko imaju kućne ljubimce da ih barem iščetkaju, ako već nemaju priliku da ih svaki puta jeli istuširaju, operemo kosu, ako baš ne možemo opet svaki dan prati kosu, da je prilikom izlaska svežemo i dobro je raščešljamo kad se vratimo, da ne provjetravamo prostore, znači za vrijeme ovakvog dana, već neposredno iza kiše ili jednostavno pričekamo da završi ambrozija svoju polinaciju. To je nekih 3 do 4 tjedna, ovisno o vremenskim prilikama. Osim lokalne ambrozije, pelud se širi i iz Mađarske, a uz kontinentalni dio najgore je zahvaćena istočna Slavonija. Ponovno na domaćem terenu Inter će ove subote tražiti bodove protiv Lokomotive, koja se sa samo 2 boda više na tablici trenutno nalazi ispred pretposljednje plasiranog Intera. Puno doma igramo, a niš ne osvajamo doma, tako da me to malo muči. Nemaju ovoga centarfora koji bi bio ko nekati Krstanović i Radonjić, nemaju tu kvalitetu, ali izuzetno opasna ekipa u otvaranju kontri, polukontri, morat ćemo biti na vrhunskom nivou, ali jednostavno nemamo izlaza, puno izlaza nemamo, mi moramo nekoga pobijediti, ne brimo se zadovoljavati samo sa dobrom igrom, pa slaviti poraze, ne brimo se zadovoljavati sa nerešenima, mi moramo, ako hoćemo ostati u ligi, moramo nekoga pobijediti, a ovo subotu je već veliki pritisak. Zbog crvenog kartona iz utakmice protiv Dinama, žuti će ovoga vikenda biti bez Galića, pa će trener Toplak ponovno raditi izmjene u sastavu. Tako kak je Galić igrao, možda smo se i pojačali. Iskren sam, ovoga, svjestan je on svega toga. Mal nam je dao sad ove zadnje 3 utakmice, puno je dao više protivnika, kako gledajte, smijete se, ali to je tak. Ovoga, dobro ćemo doći malo ohlađenja, vraćamo Boseca na tu poziciju. Nažalost, moram Boske vratiti, bez obzira kad je bio dobar napad. Susret je na rasporedu u subotu u 21 sat.